srednjovjekovni festival, Rapsku fjeru, uobičajeno pohode i u njemu sudjeluju gosti iz cijele Hrvatske, ali i susjednih zemalja. Na njezino 22. uprizorenje po prvi put stigli su i gosti iz udaljenog Japana. Ove godine, eto, poseban doživljaj u samuraje iz Tokija. Naime, oni su otkrili da postoji srednjovjekovni festival baš ovdje na otoku Rabu, u gradu Rabu. Izrazili su želju da pokažu svoje vještine na Rabu, na našoj rapskoj fjeri, a s obzirom da su oni isto tako srednjovjekovni vitezovi, mi smo se odlučili da im eto tu želju i uslišimo, tako da su oni ove godine naši posebni gosti na koje smo, moramo priznati, posebni. Mi smo Katana Jaichi, tim samuraja iz Tokija. Djelujemo već 15 godina. Promoviramo japansku kulturu po svijetu. Bavimo se uprizorenjem i glumom samurajskih vještina i borbi u filmovima. Iako je njihov prvi nastup više sličio na folklornu točku nego na samurajsku borbu, vrlo brzo pokazali su da je drevna vještina borbe mačevima još i danas u Japanu itekako živa. Iako samuraja više nema, Japan je kroz povijest, no i sada u moderno doba, prožet samurajskim načinom razmišljanja, osjećajem časti i ponosa. Ovih dana nalazimo samuraje u stripovima, mangama i anime crtanim filmovima, s pomoću kojih čitatelji i gledatelji uče o povijesti i životu samuraja te ninja drevnog Japana. Oduševilo me to što su imali katane, baš su izgledali kao pravi samuraji. Bilo je vrlo zanimljivo gledati kako nastupaju, baš onako izgledali kao anime likovi. Naša odjeća ručno je rađena, modernizirana verzija tradicionalnih samurajskih kimona. Katane, samurajski mačevi, također su izrađeni u našoj radionici. Za potrebe predstave izrađene su od drveta, vrlo su lagane i nisu opasne poput pravih katana. Pa vrlo je realistično, baš onak su brzinom svjetlosti su se borili. No iz Japana nisu donijeli samo atraktivne kadrove borbi. Na fjeri su predstavili priču, dio povijesti, legendu. Riječ je o priči koja se odvija početkom 16. stoljeća, a glavni lik je Toyotomi Hideyoshi, koji je pokušao ujediniti Japan u doba šogunata. Predstava se zove Goemon, prikazuje klasne razlike bogatih i siromašnih stanovnika regije iz koje dolazimo. Glavni lik je lopov koji vrlo vješto krade bogatima da bi dao siromašnima. Nešto poput japanske verzije Robina Hooda. Legendu koja je uz cjelokupan bogat trodnevni program fjere među publikom ostala i tekako zamijećena. Ove godine sam ja isto ponosna kao Rabljanka da smo ugostili samuraje koji su bili, evo, ove godine jedna novost. Na fjeri svake godine nešto novo. Samuraji i Japanke najviše su mi se sviđali. Sviđalo mi se, bilo je jako zabavno ovaj dio sa samurajima kada su se borili. Ljepota otoka i toplina ljudi Raba su me zaista potpuno očarali i vjerujem da bih mogla ovdje živjeti. Posebna je rapska fjera, zanos, ponos i srčanost sudionika su zaista nešto što ovaj događaj izdvaja od svega sličnoga što sam do sada imala prilike vidjeti. A da i na Rabu također postoji trag Japana iz prošlosti, pokazali su hrvatski reprezentativci. Članovi karataškog kluba Rab Emfi, koji je na otoku osnovan prije više od 30 godina. Prezentirali smo jedan mali dio Shotokan stila karatea, kako kroz kate, tako kroz sparing i samoobranu. Karate je jedna opširna disciplina, tako da smo predstavili samo jedan dio po kojem bi oni mogli zapamtiti nešto što mi radimo, što je specifično baš za nas i što bi njima bilo upečatljivo u konačnici. Veseli nas upoznati vaše samuraje i ratnike ovog podneblja, koji, iako su udaljeni 10.000 km od Japana, nose isti samurajski duh. Ne mogu opisati osjećaj kada se međusobno prepoznamo, unatoč tomu što govorimo različite jezike i odgojeni smo u potpuno drugčijim kulturama. Vitezovi samuraji cijeloga svijeta nose taj isti duh, a moći se sresti i razmijeniti iskustva o vještinama zaista je velika radost za svakoga od nas. Gledajući ih, izgledali su nam kao pravi samuraji. Njihov nastup je bio odličan, super je, nešto novo za rapsku fjeru, nešto novo na našem otoku. Nismo ih vidjeli prije nikad, tako da stvarno su bili iznenađenje. A nas je zanimalo tko bi pobjedio u okršaju vitezova dvaju udaljenih svjetova.
Pa ne znam, mislim da bi bilo opasno jer oni imaju mačeve, ali ipak čini mi se da smo mi malo spremni od njih. No razlog njihovog dolaska nije bio odmjeravanje snage i vještine. Za fjeru smo čuli od gospođe Jelene iz Hrvatsko-japanskog društva u Osaki. Razlog zbog kojeg smo željeli nastupiti na fjeri je povezivanje hrvatskih i japanskih vitezova koji su dio našeg nacionalnog identiteta. Samuraji i ninja svjetski su poznati dio japanske drevne kulture. Osjetili smo da je upravo fjera pravo mjesto za vitešku razmjenu Hrvatske i Japana. Pa evo, veseli da i drugi se priključuju fjeri, da su prepoznali u biti značaj i došli prezentirati i svoju kulturu. U biti ta razmjena uvijek je svakako dobra, a nama pruža mogućnost promocije i na tim tržištima otkuda dolaze gosti. Tom logikom postoji nada da će i rapski samostreličari svojom vještinom u budućnosti razveseliti stanovnike dalekog Japana.